Poslanice Efežanima, 6. poglavlje, od 10. do 17. stiha. Naša tema danas je bojna oprema Božja. Pročitat ću samo ove stihove. Kaže ovako: u buduće budite jaki u Gospodinu i u njegovoj silnoj moći. Obucite se u svu bojnu opremu Božju da se mognete suprotstaviti đavolskim napadima. Jer naša borba nije protiv krvi i tijela, nego protiv poglavarstva, protiv vlasti, protiv nevidljivih sila ovog mračnog svijeta, protiv zlih duhova koji borave u zračnim prostorima. Zato uzmite i na sebe stavite svu bojnu opremu Božju da se mognete oduprijeti u zli dan i kad sve nadvladate, da ostanete čvrsto na svojim nogama. Dakle, stojite čvrsto. Opašite svoje bokove pojasom istine. Obucite na sebe oklop pravednosti. Obujte noge cipelama spremnosti za navještanje evanđelja mira. Povrh svega, uzmite štit vjere, njime ćete moći ugasiti sve goruće strijele zloga. Uzmite i kacigu spasenja i mač duha, to jest riječ Božju. Znači, krenut ćemo sa 10. stihom. Kažu, u buduće, budite jaki u Gospodinu i tako dalje. Znači, u buduće. Od sada nadalje. Do sad je bilo kako je bilo, ali jer niste znali, niste razumjeli, niste shvaćali, niko vas nije uputio, ali od sada nadalje obucite se svu bojnu opremu Božju. Budite jaki u Gospodinu i u njegovoj silnoj moći. Drugim riječima, ono što apostol Pavo ovdje kaže je sljedeće. Prije nego što uopće zakoračite u duhovno borilište, zaboravite na svoju fizičku snagu. I zaboravite na svoje mentalne sposobnosti. Jer naša fizička, u duhovnom ratovanju, naša fizička snaga je beznačajna. Ona je nevažna, ona je smiješna. Naše obrazovanje i naša stručna sprema ne znači apsolutno ništa. Ja sam doktor. Super, ja sam 2 doktora. Postoji zli dan, čovječe. Zli dan. Postoji dan nevolje, dan agonije i dan bola. I ako želite nadvladati taj dan, i ako želite triumfirati u tom danu i nakon što triumfirate ostati na svojim nogama, onda budite jaki u Gospodinu i u njegovoj silnoj moći. U njemu i u njegovoj silnoj moći. Ne u sebi i svojim sposobnostima, nego u njemu i u njegovoj silnoj moći. A sad pitanje od $1,000,000 je kako možemo postati jaki u Gospodinu i u njegovoj silnoj moći. I odgovor na to nalazimo u 11. stihu. Obucite se. Obucite se. To nije preporuka, to je zapovjed. Obucite se u svu bojnu opremu Božju od glave do pete. Tuto kompleto. I ovdje želim istaknuti 2 stvari. Prva stvar, kad se obučemo u svu bojnu opremu Božju, u očima naših neprijatelja mi izgledamo kao Bog. Se obučeš u Boga, izgledaš kao Bog. Naprimjer, da se obučeš u Supermana i stupiš na scenu, izgledao bi kao Superman. Da se obučeš u Batmana, izgledao bi kao Batman. Vrlo jednostavno. Kad se obučemo u bojnu opremu Božju, na bojnom polju izgledamo kao Bog i zato nas đavo mrzi. Mi smo nešto poput strašila za naše neprijatelje. A druga stvar koju želim istaknuti je, kad se obučemo u svu bojnu opremu Božju, ne samo da izgledamo kao Bog, već postajemo siloviti kao Bog, jer smo obučeni u njegov dunamis, u njegovu snagu, u njegovu silu. Amen. Idemo dalje. Drugi dio 11. stiha. Obucite se svu bojnu opremu Božju tako da se možete suprotstaviti. Opa, postoji neko kome se trebamo suprotstaviti. Ok, da se mognete suprotstaviti. Kome? Ovo je jako važno. Đavolskim napadima. Suprotstavljaš se svojoj ženi, svojoj mami, svom tati, svom šefu, političarima, ne znam kome se sve ne suprotstavljaš. On ovdje jasno kaže, apostol Pavo nam otkriva ime glavnog arhitekta koji stoji iza svih napada usmjerenih protiv nas osobno i protiv nas kolektivno. Ko je arhitekt svih napada? Đavo. Đavo je arhitekt svih napada. Njegova strategija je prosta i jednostavna. Ivan 10.10. Pokrasti, ubiti i uništiti sve kršćane i sve što je kršćansko. I zatim uništiti cjelokupno čovječanstvo. Ali prvo kršćane. Zašto prvo kršćane?
Zato što smo mi soli svjetlo svijeta. Jeste znali to? Kakvi smo, takvi smo, ali smo soli svjetlo svijeta. Kada sol obljutavi, onda svijet postaje bezukusan, bljutav i neprobavljiv. I kad se svjetlo ugasi, svijet postaje mračan. Mračan i bezukusan. Takav svijet će izgoriti u vatri. Zato prvo kršćane, pa onda cijeli svijet, odnosno cjelokupno čovječanstvo. 12. stih kaže, zato, zbog svega ovoga, dobro otvorite svoje oči, jer naša borba nije protiv krvi i tijela. U prijevodu, naša borba nije protiv ljudi, ljudi su samo dimna zavjesa. Već je naša borba protiv poglavarstva, protiv vlasti, protiv vrhovnika ovog mračnog svijeta, odnosno nevidljivih sila, to je pravi prijevod ovog mračnog svijeta, protiv zlih duhova koji borave u zračnim prostorima. Znate što je tu zanimljivo? Zanimljivo je da grčki prijevod starog zavjeta, Septuaginta, sužava i ograničava duhovni svijet samo na anđele i demone. Prevoditelji su smatrali da je tako najjednostavnije, treba pojednostaviti stvari. Dobri dečki su anđeli, loši dečki su demoni i to je to. Šta ćeš sad maltretirati ljude? To im je dovoljno. Međutim, apostol Pavao u svojim poslanicama koristi terminologiju koja proširuje ovu sliku. Ne zato da bi zakomplicirao stvari, već da bi nam otvorio oči za dublje razumijevanje istine. A to je ova istina. Ne postoje samo anđeli i demoni. Ne postoje samo anđeli i demoni, postoje poglavarstva. Poglavarstva su duhovni vladari, odnosno najviše rangirana bića u Sotonskom kraljestvu tame, nešto kao Sotonsko vijeće. I ta bića predvođena Sotonom iskorištavaju kolektivnu slomljenost čovečanstva kako bi ostvarili svoje luđačke planove i naume. Hvala Bogu da Bog isto tako ima plan. Aleluja. Da Bog nema plan, bili bi gotovi. Idemo dalje. Ispod poglavarstva postoje vlasti. Ok. Vlasti upravljaju svjetskom politikom, svjetskom ekonomijom, religijom, filozofijom i znanošću. Vjerovali li ne, nemam sad vremena ulaziti u to, te vlasti, duhovne vlasti, te vlasti su potpisale Isusovu smrt na križu. Inri. Isto nazarečenim kralj židovski. Znate da Inri je presuda u stvari. Napisana na hebrejskom, to je religija. Napisana na latinskom, to je politika, vojska i ekonomija. I napisana na grčkom. To je znanost i filozofija. Ne može, taj koncept ne može izdržati prisutnost Sina Božjeg na zemlji. To su vlasti. Okay? Ali nemamo vremena ulaziti sad u to. Idemo dalje. Ispod vlasti su nevidljive sile ovog mračnog svijeta, koje potiču i stvaraju nove trendove u društvu. Novi trendovi stvaraju nove vrijednosti. Nove vrijednosti stvaraju novo društvo i novu kulturu. Novo društvo i nova kultura stvaraju novog čovjeka, to jest novu generaciju. Zašto ova generacija ovako? Novo društvo, nove vrijednosti, novi trendovi. Sve se vraća na trendove. Naprimjer, da ću samo jedan primjer. Prije 60 godina u američkoj kulturi nastoje novi trend poznat kao seksualna revolucija. Pokret za seksualnu slobodu. Mi koji smo stari, koji ste stari, mi to znamo. Ne. Ono, djeca cvijeća, hipici, Woodstock i tako dalje, luda glazba. U kratkim crtama ljubav i seks se ne smiju ograničavati. I taj pokret je vrlo brzo postao globalan. Ništa čudno, je li tako? Nema veze da li se seks konzumira unutar braka, izvan braka ili u pitanju muškarac ili u pitanju ženska. Čovječe, diši, budi slobodan, opusti se. Ok, podvucimo crtu. Gdje smo stigli nakon 60 godina? Evo gdje smo stigli. Milijuni djece i unoka te velike seksualne revolucije odrasli su s jednim roditeljem ili bez oba roditelja. Što je dovelo do niza ozbiljnih psihičkih poremećaja, do devijacija u osnovnom ponašanju, do eksplozije ovisnosti i nasilja, a da ne govorimo o smrtonosnim bolestima od kojih su mnogi preminuli. Ovo je meni znakovito. 1946. godine, kad je osnovan Centar za kontrolu bolesti u svijetu, Centar za kontrolu bolesti, tada su postojale samo dvije poznate spolno prenosive bolesti. Danas ih ima 27 ili 29. Kao posljedica
jednog trenda koji je stvorio nove vrijednosti, koji je stvorio novu kulturu, novo društvo, novog čovjeka, novu generaciju. Ok. 27 ili 29. Dakle, mi ljudi, pazite sad, pratite me, mi ljudi smo svojim načinom života uspjeli umnožiti zarazne bolesti za 500%. Znate šta je sad tu najgore? Što nas to ni malo ne zabrinjava. Mi i dalje držimo da je slobodan seks cool. Da je to ok. Pazi, znači, stvoriš nešto što tebe ubija i to ti cool. Yeah! Ajmo dalje. Di je tu zdravi razum? Nema ga. Pa kako to, kako možeš objasniti iracionalno ponašanje čovjeka, da čovjek radi nešto što ga uništava, uništava ga globalno i njemu je to cool, njemu je to ok. Znate kako se to može objasniti? Samo na ovaj način. Postoje nevidljive sile u ovom mračnom svijetu koje obmanjuju ljudski um. Nema što kako drugačije objasniti. Tip se uništava i to mu je cool. To mu je ok. Postoje nevidljive sile. Znači, ovo je samo jedan primjer toga, ima ih milion kroz povijest. Ja sam uzao nešto što odlikuje moju generaciju, našu generaciju i današnju ovu generaciju koja otišta još dalje u ludilo i perverziju, koja više nije niti u nekoj perverziji u smislu seksualne, nego su otišli u perverzni svijet, u virtualni svijet. Svi danas hodaju ovako. Znači, niko živ ne vidi stvarnost oko sebe. Dok nije juče neka grupa Njemaca ide, svi ovako stoje. Ja hodam sa psima, misle, čovječe, hoće neko skuži da ja imam tu pse? Imam pitbull Stafforda velikog. Ništa, hoda, on hoda, ovaj Njemac hoda. I zadnji trenutak na metar oko mene digne glavu, ua, i skoči. I normalno da je uplašio psa i šira, ua, ono, divljački, zvjerski na njega, prestravili su se. Ono, hola, nešto mi viču na njemačkom, auf Wiedersehen, prijatelju, gledaj oko sebe. Drugi put ću pusti psa. Čisto radi probuđenja radi. Da izađeš iz svog svijeta, da upoznaš malo šta je stvarni svijet. Kad te čopi, vidit ćeš kako se probuditi odmah. Znači, di smo stali, nemam pojma. Da, ok. Znači, na koncu, ispod ovih nevidljivih sila mračnog svijeta, imamo zle duhove. Koji su zaduženi za uništavanje ljudskih života, razaranje obitelji i tome slično. Svi smo toga svjesni. Znači, vidite vi šta sve postoji u Sotonskom kraljevstvu tame. Nisu to samo anđeli i demoni. Postoje poglavarstva, postoje vlasti, postoje mračne, nevidljive sile u ovom mračnom svijetu i tako dalje. Da li sad razumite zašto je fizički svijet u kojem živimo ovakav kakav je? Da, zato što je Sotonsko kraljevstvo tame stvarno i Pavo želi da to prepoznamo, Pavo želi da budemo svjesni toga, Pavo želi da se probudimo i da se obučemo u svu bojnu opremu Božju. 13. stih. Obucite se u svu bojnu opremu Božju, ili jedan prijevod kaže, isto je dobar prijevod, naoružajte se cjelokupnim Božjim naoružanjem tako da se možete odupriti u zli dan i kad sve nadvladate da ostanete čvrsto na svojim nogama. Ovu ideju naoružavanja, što dobro zvuči, u oružju Božjem, u Božjoj bojnoj opremi, apostol Pavao ponavlja 3 puta u svojim poslanicama. Naprimjer, 2. Korinčani 6.7 govori o oružju pravednosti, što se referira na Krista, on je naša pravednost. Onda u Rimljanima 13.12 govori o oružju svjetla, što se referira na Duha Svetog. I u Efežanima 6 govori o opremi Božjoj, što se referira na Oca. Čemu? Sveto trojstvo. I Božje naoružanje. Amen. Dobro jutro svima. Kako ste? Ste dobro? Pratite, uspite, ste budni. 14. stih. 14. stih kaže ovako. Opašite svoje bokove pojasom istine, obucite na sebe oklop pravednosti, obojte noge s cipelama spremnosti za navješenje evanđelja mira, uzmite štit vjere i uzmite kacigu spasenja i mač duha. Da li neko zna čiji je ovo portret? Rimskog vojnika. Bravo, svi znate. Od glave do pete, rimski vojnik. A zašto to nije čudno? Zašto nas to ne čudi? Zato što je apostol Pavo u zatvoru dok ovo piše. Poslanica Efežanima je napisana u zatvoru. Znači, on gleda u rimskog vojnika, pažljivo skenira i proučava njegovu bojnu opremu i zapisuje. Možda ga je čak, pošto je Pavo bio rimski građanin, pretpostavljen da ima pravo postaviti neko pitanje. Mislim, neko ko nije rimski građanin, to je bio vrlo važan status u ono vrijeme, znači neko ne bi imao pravo. Pavo imao status rimskog građanina, pa je možda imao pravo pitati, za šta ti točno služi ovo? To ti je za to i to. A za šta ti točno služi ono? I sad on nama tu otkriva 6 dijelova opreme, pazite ovo, koji su ključni, koji su najkritičniji za naše duhovno ratovanje.
6 dijelova opreme. Otkriću vam sad jednu tajnu. U Bibliji broj 6, gdje god ukucate, broj 6 je broj čovjeka u Bibliji. Imamo 6 dijelova bojne opreme Božje. Šta to znači? Kako bi to interpretirali i protumačili? Koji je smisao oblačenja bojne opreme Božje? Znači, broj 6 je broj čovjeka, imamo 6 dijelova bojne opreme Božje. Znate koji je smisao oblačenja Božje? Da svoju čovječnost pokrijemo i da je obučemo u Božju silovitost. Da pokrijemo svoju čovječnost i obučemo se u njegovu silovitost. Bez njega si nula, bez njega si ništa, bez njega si nemoćan. Kad se obučeš u njegovu bojnu opremu, postaješ kao Bog. Smisao bojne opreme Božje je da pokriješ svoju čovječnost, da đavo više ne vidi čovjeka i da se obučeš u njegovu silovitost. Bez te opreme si samo čovjek. Možeš zanovjetati i na kraju ćeš uvijek završiti u ratu protiv koga? Protiv svog bližnjeg, protiv ljudi, protiv šefa, protiv žene, protiv muža, protiv tetke, protiv punice, protiv svekrve, protiv bilo koga. Ali nećeš završiti u borbi protiv onoga koji je arhitekt svih napada. To možeš samo kad se obučiš u bojnu opremu Božju. Nadam se da je ovo svima jasno. Ok, pa ćemo krenuti sa prvim dijelom bojne opreme Božje. Brzo smo mi gotovi. A to je pojas istine. Znači, prvi dio bojne Božje opreme je pojas istine. Pojas istine ili crni pojas. Uaha! Ono, i sad đavo se jadan trese, ba čovječ, ej, kakav crni pojas. Dečko. Ako se zakašljem, gotov si. Pojas istine. Ok, opašte svoje bokove istinu. Uloga pojasa je bila da svu ratničku opremu drži na jednom mjestu pričvršćenu i da bude uredna. Ok, sve na svom mjestu. Za vas koji ne znate, drevni vojnici su nosili haljine i tunike. Tako da kad ne bi imao pojas, oklop bi se klatio, na sve bi se klatilo na sve strane. Vojnik ne bi gdje imao staviti korice za svoj mač, korice za svoj nož. Ono, sapleo bi se i pao. Nemoguće je ratovati. Zato bi stavio pojas cjelokupna oprema. Gornji dio opreme i donji dio opreme, sve je bilo pričvršćeno za pojas. Pojas je sve drži u redu. Znate, kad ono stegneš, opasaš se onako dobro i onda te sve drži na tvom mjestu. Sad si na svom mjestu, sve je na svom mjestu. Okay. Jako bitno da razumijete. Naš pojas istine je Božja riječ. To je ona analogija koju Pavao povlači ovdje. Znači, naš pojas istine je Božja. Božja riječ nas čini okretnima, spretnima, vještima i brzima. Vjerujem da ste to primijetili, da smo mi potpuno nadmoćni u borbi protiv oca laži kad imamo pojas istine. Naprimjer, kad je đavo napastovao Isusa u pustinji, kad je kušao Isusa u pustinji, mi vidimo da je Isus imao opasane bokove istinom. Stoji pisano, stoji pisano, stoji pisano i đavo se morao povući. Za razliku od mnogih od nas danas. Šta ono piše? Gdje ono piše? Šta je ono Bog rekao? I gotov si. Nemaš pojma. Um ti je opasan glupostima, turskim serijama, meksičkim sapunicama. Šta je Jose rekao o Mariji? To tebe briga. Toga je tebi pun um. Šta je rekao Plenković ili ne znam ko? Čovječe, šta je Bog rekao? Želim znati napamet, želim te stihove imati ugrađene u svom srcu. Te istine. I to je poanta svega. Psalam 138.2, mnogi ne znaju da ovaj psalam postoji. Kaže da je Bog, slušajte ovo pažljivo, Bog je uzvisio svoju riječ iznad svih svojih imena. Čudno, a? Šta ne? Koliko Božjih imena ima koje su silne i moćne, Bog je svoju riječ uzvisio iznad svih imena. Iznad svojih imena. Njegova imena nisu nevažna, ona su važna, ali Bog svoju riječ uzvisio iznad svojih imena. Čovječe, koji stih? Ej, šta to znači? Pa nije dovoljno zazivati njegovo ime. O Isuse, o Bože, ovo. Pa upoznaj njegovu riječ. Upoznaj njegovu volju, njegove naume, njegove planove, njegove obećanja i opaši se njima. I opaši se njima. Recimo, ako poznaš Božje obećanje, onda ćeš moći proći kroz dolinu sumnje, kroz dolinu smrti. Moćeš se suočiti s kontradikcijama u životu, jer ti Bog obećao jednu stvar, a živiš u potpuno nekoj drugoj stvarnosti. Recimo, Bog ti obećao zdravlje, a totalno si bolestan. Bog ti obećao da ćeš uspjeti, a totalno si neuspješan. Kako ćeš živjeti s tom kontradikcijom? Šta miš, kako ćeš živjeti? Kako ćeš hodati kroz to? Samo ako ti um opasan istinom. Ako znaš njegovo obećanje, držiš se njegovo obećanja i hodaš kroz to. Ako nije, ti si gotov. Ima jako dobar jedan stih u Starom Zavjetu, kad je Mojsije zazivao Božje ime, a Bog mu je objavio svoje
putove. Znači, Bog je Mojsiju objavio svoje putove, a on zaziva je, o Bože, ovo! Slušajte što vam Bog kaže. Dokle ćeš tu vikati i zapomagat? I zazivat mene. Šta zapomažeš pre meni? Digni se i ispruži taj štap, otvori to more. Pa to si ti obećao da se desiti. Prvo sebe trupni po glavi, pa onda otvori more. Mislim, poanta je sljedeća. Znači, postoji bojna oprema Božja. Opaši svoj um istinom. Moraš znati šta je Bog obećao i čvrsto stajati u tome kada dođu kušnje nevolje. Idemo dalje. Oklop pravednosti. Kaže, obucite na sebe oklop pravednosti. Svrha oklopa je bila da štiti srce vojnika. Kristova pravednost štiti naša srca od osude i krivice. Koliki su pali i potonuli zbog osude i krivice? Šta ne? Moraš čvrsto vjerovati, čvrsto. Pusti sad novac. Nije sve u novcu, ima nešto i u ljubavi. Ljubav prema novcu, da. Da. Ok. Moramo čvrsto vjerovati, pazite ovo, da je Isus uzeo sve naše grijehe na sebe i postao grijehom kako bi mi postali pravedni njegovom pravednošću. Koliko je od vas to vjeruje? Čvrsto. Zašto onda sebe nazivate grešnicima? Mi nismo grešnici. Da vam kažem jednu stvar, mi smo pravednici. Ma gle, molim te, na što on liči? On je, ako je on u Isusu, on je pravednik. E sad, mi nismo bez grijeha. Ne, ma daleko od toga. Nismo mi bezgrešni, nismo mi bez grijeha. Ne može niko od nas reći, ej, ja nemam grijeha, taj laže ako kaže da nema grijeha. Ne, naprotiv, mi smo pravednici koji vrlo često griješimo. Ali nismo grešnici, nego smo pravednici. Kad zgriješimo, mi se pokajemo, ali smo pravednici. Razumijete to? Zbog čega je to važno? Evo zašto. Grešnici su pod osudom. Grešnici su pod osudom. Pravednici su pod milošću. Okay, to je jako bitno da znate. Obećanja nisu dana grešnicima, nego pravednicima. A ja sam grešnik, ali Bog ima milost. Nema obećanja, nema ništa. Obećanja nisu dana grešnicima, nego pravednicima. Pravedniku sviće zora, kaže Biblija. Grešniku pada mrak. Grešnici neće ući u kraljestvo Božje, samo pravednici će ući u kraljestvo Božje. Mislim, imate 100 stihova gdje Bog kaže, ako si ti u meni, ti si pravedan, ali često griješiš. Kad zgriješiš, za mene je ovo jako bitno, kad zgriješiš, ispovijedi svoje grijehe i pokaj se. Ispovijedi svoje grijehe i pokaj se, ali sad gledajte me svi zajedno ovdje. Ali ne skidaj sa sebe oklop pravednosti. Ne radi to. Nemoj se poniziti dublje od onog što Bog od tebe traži. A ja, da, ipak sam ja jedan običan grešnik. Ti si gotov. Ti si pao pod osudu i sve što jedan grešnik može, on samo može umnažati grijeh. Budala radi gluposti, razumijete? Znači, nemoj reći ja sam budala, nek mi se Bog smiluje. Nego ti moraš postati mudar čovjek koji zgriješi, napravi neke gluposti, ali si mudar čovjek. Ne možeš biti glup, jer ako si glup, radit ćeš gluposti. Non stop. Ako si grešnik, onda ćeš non stop raditi grijehe. Ako si pravednik, ćeš zgriješiti, ali ćeš rast u pravednosti. I ući ćeš kroz svoje pogreške. Razumijete pravednici u Isusu? Jako bitno da to razumijete. Ok, ajmo dalje. Cipele spremnosti. Obojite noge cipelama spremnosti za navještanje evanđelja mira. Cipele rimskih vojnika su imale debele džonove. A zašto? Why? Perché? Pourquoi? I ne znam šta bi više izmislio. Kako se kaže zašto na hebrejskom? Neno, kako se kaže zašto na hebrejskom? Lama. Evo. Lama. Zna tetka kako se kaže. Lama. Ok. Zašto su imali debele džonove? Zato da bi se vojnici mogli kretati po teškim, neravnim, nepristupačnim terenima i osvajati ih za cara. Znači imali su cipele. Ok, te cipele. Kako je ovo poruka? Cipele spremnosti nam omogućavaju da idemo tamo gdje nas Bog šalje. Teškim ljudima, ranjenim ljudima, nezgodnim ljudima, izgubljenim ljudima, nepristupačnim ljudima. I da ih osvajamo za našeg nebeskog cara, za Isusa. Vrlo jednostavno. Cipele spremnosti. Onaj ko obuče cipele spremnosti, koji je spreman podijeliti evanđelje s ljudima ovog svijeta,
on u sebi nosi obećanje. Znate što je Bog obećao onima koji imaju cipele spremnosti? Svako mjesto na koje stupi vaša noga, dajem vam. To je vaše. Idite, osvajajte ljudske duše za Isusa. Tako da, ovo ću samo reći u dvije rečenice. Evangelizacija uz molitvu je najvažnija stavka duhovnog ratovanja. Možete moliti koliko god želite, ali ako ne počnete dijeliti evanđelje sa ljudima u ovom svijetu, jednostavno vaša molitva nema nikakvog učinka. Jako važno, jako važno. I to je ono što đavo najviše mrzi. On najviše mrzi evangelizaciju, navještanje radosne vijesti, jer ta radosna vijest kaže da je on izgubio i da Isus dalje vlada. On to mrzi, on ne želi da se to naviješta. On želi da što manje ljudi to dozna ikada. I zato se bori protiv onih koji evangeliziraju. Koji imaju cipele, recimo imaju ljudi ovdje koji imaju cipele spremnosti, izlaze van i navještaju evanđelje. Ali evanđelje, navještanje evanđelja, evangelizacije ne mijenja samo svijet, nego mijenja i nas. Ti kad navješćaš radosnu vijest, s kakvim vijestima se ti vraćaš u crkvu? S radosnim. Pa čovjek koji navješćuje radosne vijesti, on se vraća s dobrim vijestima. I to smo imali prilike vidjeti u petak ili subotu. Ljudi su bili van, svjedočili, navještali, molili za ljude na cesti i kakvu poruku su poslali? Wow, super, ej! Ljudi su bili otvoreni, molili smo za neke cure, za neke dečke. Ovo. Normalno. A šta se događa s ljudima koji cijeli život sjede samo u crkvi i gledaju sebe i oko sebe? Oni prilike kasnije počnu biti negativni. Ove stolice nisu baš, kao da više nisu kako su bile. Pa ti smeta ovo, pa ti smeta ono, pa ti smeta sestra, pa ti, gle kako ovaj diže ruke. Hoćemo molim te reći, meni jako smeta kad on diže ruke. Gle, prijatelj, imaš ozbiljne duhovne, psihičke, emocionalne probleme, moraš se liječiti od toga. Idi van, navješaj evanđelje. Šta ovdje piše gore? Šta tu piše? Ovdje je mjesto ohrabrenja. Tu si došao sad, primi tu riječ, idi van i tamo ti je misijsko polje i vraćaj se nazad s dobrim izvješćem. Čovječe, podijelio se evanđelje s tim, znaš šta se desilo i tako dalje. A znate na šta smo mi sebe sveli? Da se ovdje nešto desi. Ovdje. I onda mi dođemo tu da se nešto desi. I onda ovo postaje teatar. Mora pastor nešto izmisliti. Bog ti kaže ovo ono. Evo, sad se to desilo. Da vam kažem jednu stvar. Što se mene tiče, nije se desilo ništa. Tresla se brda, rodio se miš. Tamo vani se sve treba dogoditi. Ovdje unutra smo došli, ohrabrit se, primiti riječ, primiti ohrabrenje, snagu i marš van napolje svi. Upravo o tome se radi. Mislim, ljudi to ne znaju. Kad Isus kaže, molite gospodara žetve da pošalje radnike u žetvu. Znate svi za to. Znate koje riječ se koristi za pošalje? Izbaciti ih. Ista riječ koja se koristi kad Isus izbacuje demone. Znači, razumiješ šta Isus izbacuje iz crkve u stvari? Ma, van svi! Zašto? Zato što ti neće gluposti padat na pamet. Vani si, čovječe, u akciji. Ti kad si u akciji, ti počneš biti pozitivan. Ti ne daš da neko govori protiv tvoje jedinice. Ti ne daš da neko govori protiv tvojih suradnika jer si vani jer ti taj suradnik treba. Kad si ovdje, ne treba ti, gledaš okolo, ne valja ti voda nešto ne valja, nije baš nešto dobra, bljutava je, šta, gle koje cipele ovaj nosi, pazi kako ovaj slavi i tako. Pa, to je bolest. Bolest crkvenjaštva. I to se stvarno ljudi ozbiljno. Ja mislim kad bi neko od nas završio psihologiju, taj bi imao posla do kraja života. Ono. Ima posla kući koliko hoćeš. Ne bi taj ni vidio vani ništa. Taj bi ovdje imao dovoljno posla. Dakle, imamo dalje. Uzmite štit vjere. Njime ćete moći ugasiti sve goruće strijele zloga. Okay. Zašto treba vjera? Nisam baš siguran zašto. Vjera mi treba, ali ljudi ne znaju zašto im treba vjera. Dok ih nešto ne opali i ne sastavi u životu. A Isus ovdje referira, Pavo se ovdje referira na 91. psalam. Ja ću pročitati jer mi se ne da sad na pamet govoriti i totalno sam u nekim drugim vodama, pa nisam baš potpuno prisutan. Ovako kaže u židovskom Talmudu, 91. psalam je molitva za poništavanje opsjednutosti. Izazivanje Božje zaštite od gorućih strijela zloga. Spominje se noćno strašilo, odnosno noćni demon koji uzrokuje košmar i nesanicu. Znači, kolike ljude muči košmar i nesanica, jesmo nikad ne bi to povezali da im treba vjera da se zaštite od toga. Dalje, spominje se dnevna strijela, demon koji donosi loše vijesti, teške vijesti. Znači, ono,
počne dan, popio si kavu, ideš na posao, jedan put čuješ neku lošu vijest koja te presjeća ovdje unutra. Imaš vjeru? Nemam vjeru. Gotov si. Ode taj dan, možda ode tjedan, možda mjeseca, možda i godina. Katastrofa! Idemo dalje. Pa se spominje dnevna strijela. Pazi ovo. To sve psalam 91. Dnevna strijela. To je demon. Ne, pardon. To sam sad rekao. Da. Kuga. Kuga. Kuga koja se šulja u podne. To je kuga koja se šulja kroz tmine našeg grešnog života i onda se iznada obara na naš um i na naše tijelo. Nemaš vjeru. Na kraju se spominje pošast. To je demon bolesti koji uzrokuje tragediju, propast, uništenje, depresiju, apatiju. Podignite štit vjere. Amen. Jači onaj koji je u nama od onog koji je u svijetu. Podigni štit vjere. Pa ne možeš hodati bez štita vjere. Mislim, ako razumijete u kakvom svijetu mi živimo, vi se nećete probuditi bez molitve, bez slavljenja, bez posvećenja i samo ono, oprat zube, našminkat se ili ako ste, možda se neki muškarci šminkaju, ne znam, ali žene, šminkaju muškarci malo srede, izađu van i ono, totalno nesvjesno ulaze u taj dan i uopće ne razumiju šta je u njihovom okruženju. Čovječe, kad kaže da zli duhovi borave u zračnim prostorima, koristi se niži zrak, to je zrak koji ja i ti dišemo. Svi kad razmišlja o tome. Znači da ovdje hrpa demona stoji van i gleda ovdje šta mi radimo. Ono. Da, ali smo okruženi i oblakom svjedoka. Mi sad je to u nevidljivom svijetu, pa to zvuči ludo, ali da vam kažem, onaj ko pozna malo kvantnu fiziku zna da ovo više nije, to je nekad bilo ludo. Danas je to itekako normalno. Jer se zna da postoji više, ovdje sad postoje dimenzije koje mi ne možemo vidjeti svojim očima, jer nam oči nisu naštimane na tu dimenziju. Mi smo naštimani na vrijeme prostor, odnosno prostor vrijeme. Kad bi ti sad Bog otvorio oči, kad bi ti vidio duhovni svijet, stari, smrzo bi se, pao bi na koljena i počeo slaviti i izazivati Božju zaštitu. Totalno nesvjesno ulazimo u dan. I onda kad nas nešto sastavi, onda si pa kako to, pa odakle to, Ivana je kriva, kužiš, koja Ivana, nema Ivana veze s tim, kužiš. Onaj švabo mi izletio na cesti, izletio je tebi, duhovni švabo, kužiš. Ajmo dalje, uzmite kacigu spasenja, kaciga, pa ko će bez kacige. Uzmi kacigu i blagoslovi ovog do sebe. Okay. U jednoj borbi, u jednom ratu, samo lud čovjek ulazi u borbu bez kacige, bez zaštite za glavu. A šta imaš dvije glave možda? A nemaš dvije glave. Znate ono, nekad mi smo ono, koji smo odgojeni još u prošlom stoljeću, u bivšoj državi, pa smo gledali ratne filmove ili, ne znam, gledaš nekakav krimi film, pa neki prijatelj ti odlazi, suočava se s nekom borbom ili izazovom. Prva stvar koju roditelj kaže, prijatelj, brat, susjed koji te voli, koji ti je ono sklon, šta ti prvo kaže? Čuvaj glavu. Od svega, čuvaj glavu. Pa normalno, čuvaj glavu, stavi kad, čuvaj svoju glavu. Nemaš dvije glave. Kaciga spasenja čuva našu glavu od laži. Od negativnih misli, od toksičnih misli, od beznađa, od straha i tako dalje. Slušajte ovo, sve dok imamo kacigu spasenja, đavo nam ne može ući u glavu i rovarit po njoj. Znači, kad đavo uđe u tvoju glavu i rovari po njoj i ti zoveš pastora ili ne znam koga, mene više ne zoveš, hvala Bogu, ja sam se toga naslušao u tom rudniku, sve meni đavo še ovo, on. Stavi kacigu. Stavi, a zašto hodaš bez kacige? Kad sam ja vozio motor sa kacigom, a bez ovog pojasa. Stari moj, ja sam platio 1000 kuna. Kaznu. Ne, platio sam 1500. Jer sam se pobunio iz... Ono, bilo je... Došlo do iskrenja između mene i gospodina policajca. Da, pa ne, pa nije me sram. Šta, poludio sam, normalno. Zaustaje me. Vi znate za kacigu? Pa imam kacigu. Stvarno nisam znao da je moram vezati. E, pojma nisam imao. Priznam, stvarno nisam znao. I vi znate? Pa stvarno ne znam. Nema problema, imam vadi 1000 kuna. Ej. Ja kažem, je tebi dobro. Da, ozbiljno. I on piše ništa. Ja mu uzmem to, zgužam i bacim. I on se okrene i ode. I ja se mislim, čovječe, brže, umjesto da se pokajem, ja ono, znaš, tipično ono, ljudski, brže, idi plati pola, to ti je najbolje, jer ono, moraš platiti pola, pa ja odem platim pola na neki drugi broj, na kraju to uopće nije zabilježeno i još su mi 1500 naplatili poslije. Znači, 2000 kuna sam platio umjesto 500. To ti kad se buniš. Imaš kacigu? Imam.
Jel imate kacigu? A jeste je vezali? Veži kacigu, čovječe. Budi ono. Ne, ozbiljno vam kažem. Prijava ide, 1000 kuna. A ako te đavo trupi po glavi. I onda mi poslije mi ovaj rekao, pa da, pa normalno. Jer ti kad udariš u nešto, kaciga odleti s glave. A, upali, meni je trebalo malo da je upalim. To, ali okej, sad sam naučio, ne. Sad nosim kacigu, vežem se kad me zaustavi. Da. Okej, da, svašta mi. Pa imamo mi živce, mislim, mi smo samo ljudi. Znaš, ono, staviš bojnu opremu Božju, pa je malo skineš i onda opet staviš. Šesti, posljednji dio, uzmite mač duha, odnosno riječ Božju. Hebreji 4.12. Kaže ovako, riječ Božja je dvosjekli mač. Amen? A to nije dobar prijevod. To nije doslovan prijevod. Doslovan prijevod je, to mi moja sestra draga pomogla, Vita, da to dobro prevedemo, jer to je tako teško prevesti u stvari. Ne. Mač sa dvosjeklim ustima. Ne dvosjekli mač, nego mač sa dvosjeklim ustima. Evo šta to znači, pratite me ovo. Kada Duh Sveti izgovori Božju riječ, kad On izgovori Božju riječ u neku situaciju ili za neku osobu, i onda ti izgovoriš tu istu riječ kroz svoja usta, znači Duh Sveti izgovori Božju riječ kroz svoja usta za neku osobu ili situaciju, pa ti tu istu riječ izgovoriš kroz svoja usta, ta riječ postaje učinkovita kao da je sam Bog izgovorio. Molim vas, gledajte moj. On kaže, ti kažeš i to se dogodi. On ne kaže, a ti kažeš. Šta se dogodi? Ništa je pola istine. Ništa i svašta. Ništa i svašta. Uzdravit ćeš i čovjek umre. A čula je njegova žena, njegova čeri, ne znam šta. Ona je rekla ili on je rekao i tako da. Rekao si nešto što nije rekao, desilo se nešto što se nije desilo na kako si ti htio da se desi, i šta sad? On ne kaže, ti kažeš, desi se ništa i svašta, ko je odgovoran? Niko. To ne smije tako biti. Ljudi prorokuju gluposti po crkvi, gluposti, pričaju iz svojih dobrih želja, iz svojih snova, iz ne znaš čega, iz svojih dobrih pobuda. Ne kažem da ne. Ali ti trebaš samo ono što on kaže, ništa više od toga, ništa manje od toga. Dakle, on kaže, ti kažeš i to se dogodi. On ne kaže, ti šutiš. Ti šutiš i ništa ne kažeš. I tako se raste u milosti, u mudrosti, u poniznosti, u svetosti i to je Bogu ugodno. Jer si poslušan. A dođe ti, joj, tako bi mu rekao, onda misliš, zato što ja osjećam da bi mu rekao da mu Duh Sveti, pa Duh Sveti nije baš toliko brbljav koliko mi mislimo da je. Sve što ja pomislim, to je Duh Sveti. Ono. Znači, ma s tim ću završiti, neću, mislim, tu postoji, to je seminar za 100 čuda, ne. Ali toplo je, vjerujem da onako, ovo je neki limit koliko ljudi mogu nositi. Znači, samo da ponovim ovo. Postoji duhovni svijet u ovom svijetu. Vam kažem. I ovaj koji pritisak nam je kući. Ma nije to samo pritisak. Znači, demoni žive u nižem zraku. Okay. Tako kaže Biblija. Zli duhovi žive u nižem zraku koji mi dišemo. Znate, recimo, šta je depresija? Jeste ikad razmišljali o tome? Službeno. Depresija je stanje niskog atmosferskog zraka. Ja se sjećam, stvarno, ja sam prvih 5 godina odlazio na psihijatriju svaki dan kao pastor. Odlazio sam tamo, svjedočio ljudima, čekalo bi me po njih 20, 30, stvarno molili smo se. Kad je bilo ono teško vrijeme, sparno, teško, ono baš ono padne tlak, ej, koje su to manifestacije bile? To je ludilo puta 5. Najozbiljnije, to točno vidiš, ono, da se spusti neka težina na ljude, ljudi otkače, znači ljudi imaju svakakve čudne manifestacije. Ne ono, ne govorimo o glavobolje, nego ono, suicidalne misli. Mislim, ti vi da to čujete, šta se to događa? Mislim, i normalnim ljudima. Pogledajte kad je tako vrijeme, pogledajte promet. To je ludilo. Kod nas to se šaketa svaki dan na parkingu. Samo zatvoriš ono prozor i u ime Oca, Sina i Duha Sveta. Neka Bog blagoslovi, ono. Mir s vama, braćo, naš, ono. Se ljudi dole ubijaju.
jako bitno da budete svjesni duhovnog svijeta u kojem živimo. To je jedna stvar. I druga stvar, da se obučemo u svu, ne u dio, u svu bojnu opremu Božju. Jesmo vojska, njegova vojska. Znači, kad se probudiš, kad si kod spasenja, cipele spremnosti, štit vjere, oklop pravednosti, mač duha, pojas istine, stegni to sve dobro i onda izađe van. I onda si spreman za taj dan. Svaki dan, čovječe, svaki dan. Je li to milost? A? Presvučeš svoju čovječnost u njegovu silovitost. Pokriješ svoju čovječnost, obučeš se u njegovu silovitost. I kad te vide demoni na bojnom polju, gleda Bog. Nije to Bog, to su Božje djeca. Ali ti ličiš na njega, imaš njegovu bojnu opremu. Gleda Superman, a nije to Superman, kupio je kostim u Plodinama. Ali ovo nije kostim iz Plodina, ovo je bojna oprema Božja. Imali smo nedavno, jeste vidjeli onoga Supermana u Puli, na benzinskoj, neko je snimao, mislim, stvarno smijeh, ono, tip Superman odlazi. Baš je ono imao sve, ono, plašt, sve živo, ide, plaća tamo, Bože moj, rekao sam, Superman u Puli, toga nema na svijetu. Ok, ajmo se pomoliti. Hvala ti, Isuse moj. Hvala ti, Isuse moj. Hvala ti. Hvala ti za bojnu opremu tvoju. Hvala ti, Isuse. Hvala ti što nas nisi ostavio samo u tom identitetu da budemo tvoja djeca, nego si nam dao svoju vlastitu bojnu opremu da bi bili siloviti poput tebe, da bi se znali ponašati, da bi se znali boriti, da bi znali stajati na svom teritoriju, da bi mogli imati formiran taj stav. Ne dam niti centimetra. Ne dam ni centimetra obećane zemlje, Bože. Daj nam stvarno tu snagu da skupimo tvoje istine, da se opašemo riječima tvojim, Gospodine. Želimo se opasati tvojim riječima, Gospodine Isuse Kriste. Želimo na sebe staviti oklo pravednosti. Ne dopuštamo da nas jednostavno samelje osjećaj osude i krivice, Gospodine. Želimo staviti cipele spremnosti na svoje noge. Želimo podići štit vjere, Gospodine, da ugasimo sve goruće strijele zloga, i one noćne, i one dnevne, i one podnevne, Isuse Kriste. Želimo staviti kacigu spasenja na svoju glavu, da nam đavo ne može ući u glavu i rovariti po njoj, Gospodine, nego da nam um bude bistar, da možemo donositi dobre odluke, kvalitetne odluke koje su tebi ugodne, i na kraju želimo isukati mač duha, riječ tvoju, Gospodine. Želimo govoriti ono što ti govoriš. Blagosiljamo te, Isuse, što si nam to dao. Blagosiljamo te za to bogatstvo slave. Blagosiljam tvoju crkvu, one koje će slušati ovu poruku možda kasnije, Gospodine, da se obučemo u tvoju bojnu opremu i da ratujemo za tvoje kraljevstvo kao tvoja vojska u Isusovom imenu. Molimo i blagosiljamo te. Amen. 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 Wow. To je to. Aj Bog.